Jutro, 9 sati, sinoć, cijelu noć kiša padala. Danas je 10. decembar 2022. godina, subota. Pa da malo vidimo kako je situacija u našim rijekama i potocima. Ovo je Starenica, rijeka, kako hoćeš. Kiša još pada. Ova riječica što ide pored džamije u Kozaruši. Još uvijek u koritu. Nije ništa opasno. Ovo je ovdje u Kozaruši. Blizu Krimija. Jer ne znam čija ovo kuća dole. A onda ovo vam mi zove Zdinkijeviće. Potok odozgo ide na cestu, vidite. A ovdje malo prema domu Kozaruša. Voda na cesti. I sad smo ovdje na ovoj spajanje stare i magistralnog puta ceste kod Ekrema Mujkanovića kući. A ovo je sad u Kamčanima, Mahići, pored magistralnog puta. Sad Vrioska. Ovo je također ovdje Mahić, Kamčani, Vrioska, još jednom ponavljam. A ovo je sad ova riječica, što ide kroz Nišiće. Sad sam ovdje u Srednjim Jakovićima. Kod Sakva Čovića. Kako da me ovo auto iza leđa. Sad je tačno 9:30. A kiša kao da pojačava, a ne da smanjiva. Sad sam se sjetio, Zamoštenica, Riječica, potok kako hoćeš. I na kraju, Brusnica.